Uvijek prvi. Uvijek ispred vremena. Sve počinje od gipsa, prirodne sirovine koju sadrže gotovo svi naši proizvodi. Knauf, sinonim za gradnju. Knauf otvara svoj prvi proizvodni pogon u Hrvatskoj za proizvodnju asortimana prirodnih gipsanih žbuka, ljepila i električarskog gipsa. Knauf je dobitna kombinacija za dom kojom dobivate jedan cjelovit sustav gradnje. Od podruma do krova. Jučer, danas, sutra. 100% Knauf.